Dobar večer, poštovani gledatelji Točki gledišta. I dalje pratimo situaciju na političkoj sceni u susret lokalnim svibanjskim izborima. Večeras idemo u Župu Dubrovačku. Moji gosti su kandidati za mjesto načelnika te općine, Silvio Nardelli ispred HDZ-a i Antun Bašić ispred Župke. Prvo u studiju pozdravljam gospodina Nardellija. Dobar večer i dobrodošli u Točku gledišta. Dobar večer vama, Marija, i svim u studiju i također pozdrav svim onima koji nas gledaju put na Dubrovačke televizije, a također i pozdrav mom protokandidatu, gospodinu Tonči Bašiću. Tako je, gospodin Bašić, evo, trenutačno se nalazi u samoizolaciji, pa nam se nije mogao priključiti ovdje u studiju. On će tijekom cijele emisije biti uključen telefonski. Gospodine Bašić, dobar večer, dobrodošli u Točku gledišta. Čujemo li se? Čujemo se. Dobar večer, Marija. Pozdrav vama u studiju, pozdrav načelniku Nardelliju i pozdrav svim gledateljima Dubrovačke televizije, posebno župkama i župljanima. Krenut ćemo od gospodina Nardellija. Vi krećete u utrku, ovo je peti mandat, još niste službeno objavili kandidaturu. Pretpostavljam, organizirat ćete neku konferenciju za medije kako bi sve pojasnili vašim sugrađanima. Je li peti mandat malo previše? Niste se zasitili i strahujete li od protukandidata? Vidimo, imamo gospodina Bašića ispred Župke Mlade snage, a Perovićan je najavio kandidata ispred DDS-a koji će ići u trku za čelno mjesto Župe Dubrovačke. Strahujete li? Je li vas strah? Pa nije me strah. Ako sam se odlučio već i kandidirat se i ovaj put, onda očito mislim da ima izgleda i planiram pobijediti. A dakle, još uvijek se ne zna, dakle, osim Tonča Bašića, ne znam da li će još biti neki kandidat, evo, vjerujem da ćemo vrlo skoro svi skupa to znati. Perovićan je, gostujući u jednoj od emisija, kazao kako će biti, kako će on imati svog kandidata u Župi Dubrovačkoj. Mislite li da bi vam mogli pomrsiti račune? Ovo će biti jako zanimljivi izbori. Je li vam poljubljena slava, obzirom da ste imali nekih projekata koje ste najavljivali i prije, a nisu realizirani, a sad ih opet najavljujete i u ovom mandatu, evo, pred izbore, da će se realizirati? Pa gledajte, mislim da nema straha, dakle, očekujem pobjedu. I ranijih godina je bilo više kandidata i uvijek sam osvojio povjerenje, dakle, kako ja osobno, tako i zadnji put s mojim zamjenikom, a i jasno je lista Hrvatske demokratske zajednice uživa dugi niz godina povjerenje u Župi Dubrovačkoj, tako da ne očekujem nikakve iznenađenje. Ove godine nemate zamjenika? Da, nema. Evo, sukladno zakonu ne postoji više zamjenik, mada općina Župa Dubrovačka, vjerujem, broji preko 10.000 stanovnika. Međutim, ipak ćemo zato za službene rezultate mora pričekati novi popis stanovništva. Dakle, prema zadnjim smo, čini mi se, 8500 stanovnika i sukladno zakonu ne postoji zamjenik općinskog načelnika. A gdje će gospodin Mirko Maslač? Pa gospodin Mirko Maslač će se pretpostavljam vratiti na svoje radno mjesto, na svoje staro radno mjesto, ali evo, o tom... Koje je to? Pa dakle, on radi u ministarstvu, unutar ministarstva, vjerujem da će se vratiti na to radno mjesto. Dobro. Gospodine Bašić, vi ste se kandidirali 2017. Što očekujete od ovih izbora? Evo, gospodin Nardelli kaže kako je uvjeren u svoju pobjedu i da će osvojiti peti mandat. Možete li mu vi pomrsiti račune? Ja se nadam da da. U svakom slučaju, izbori 2021. i izbori 2017. sa naše strane definitivno nisu isti. Ali mi smo izlaskom na izbore 2017. pokrenuli sebe, nakon toga 2019. pokrenuli smo lokalnu župsku stranku, našu župku, i nadamo se da ćemo 2021. i pokrenuti Župu Dubrovačku. Zašto sam se ovaj put kandidirao ponovo za mjesto načelnika? Zato što smatram da Župi treba načelnik koji sluša i koji razumije, i ja ću biti, ako dobijem potporu stanovnika Župe Dubrovačke, načelnik i mještana na Župe, bez obzira na njihovu stranačku pripadnost i opredjeljenost, i jednako ću zastupati njihove interese bez obzira o kome se osobno radilo, pa i interese gospodina Nardellija, i to sa jednakim žarom i zalaganjem. 2017. ste kazali, gostujući u jednoj od naših emisija, kako imamo neravnomjeran razvoj Župe Dubrovačke. Je li dalje stojite pri tome? Je li Župa Dubrovačka neravnomjerno razvijena?
Tako je. Jedna od naših želja i naša programska točka je odvojiti minimalno 3% proračuna kao participativni proračun. Dakle, riječ bi tu bila o nekakvih 2,5 miliona kuna koje bi se onda raspodijelile unutar svih mjesta u Župi Dubrovačkoj, dakle 17 naselja, gdje bi građani sami istaknuli projekte koje žele da se realiziraju u njihovom mjestu. Naravno, ako se to pokaže kao dobar model, želja bi nam bila povećati taj participativni dio proračuna na 5%. Jer mi sada imamo situaciju, evo u 17, odnosno 16 godina načelnikovanja gospodina Nardelija, kroz općinski proračun Župe Dubrovačke prošlo je gotovo 800 miliona kuna. I sad ako, evo, možda načelnik može dati taj podatak, koliko je od tih 800 miliona kuna uloženo, recimo evo konkretno u Brgat ili Postranje ili bilo koje drugo mjesto. Smatramo da je tu velika razlika i da treba imati jedan minimalni iznos koji se obavezno mora uložiti u svako naselje. Također, evo, mi imamo sada 6 vijećnika u općinskom vijeću i borimo se za interese građana najbolje što znamo i možemo. 4 godine intenzivno radimo i evo, osnovali smo na kraju krajeva i stranku. Dobro, idemo sada da čujemo gospodina Nardelija koliko je uloženo. Može. Evo, kaže gospodin Bašić, pita koliko je uloženo u Postranje, u Brgat od tog proračuna, od tih novaca. Gospodine Nardelija, koliko ste uložili? Ali prvo bi nešto prije komentirao. Može. Dakle, upravo kako je Tonči rekao za kakav bi on volio biti načelnik, ja mislim da upravo ja takav jesam. Ne vidim u istinu što je to od formiranja Župke tijekom ovog mandata. Dakle, radilo se o nezavisnim listama koji su se tijekom ovog mandata spojile u stranku, mada, nažalost, u niz segmenata definitivno ne funkcioniraju kao stranka. Kako mislite vidio, ne funkcioniraju dakle, kao mislim stranka? Mislim da nisu baš, da to nije homogena stranka koja, dakle, ipak se radi o više nezavisnih lista, koja po meni vuče svak malo na svoju stranu, ali dobro. Dobro, to ću nam prokomentirati sa gospodin Bašić, ove vaše navode. To je već njihov problem. Dakle, ja ne vidim da su nešto značajno doprinijeli, dapače, mislim da nisu doprinijeli ništa u samom radu općinskog vijeća. Što tiče rezultata, moram posjetiti gospodina Bašića, nadam se da mi neće zamjeriti, ali upravo u njegovoj izbornoj jedinici na zadnjim lokalnim izborima 2017. Upravo u njegovom naselju gdje on živi, dakle u naselju Brgat, sam osvojio skoro pa duplo više glasova nego on. Među svojim susjedima, rodbinom, prijateljima, dakle, značajno sam polučio bolji rezultat, pa ja vjerujem da će tako biti ovaj put. A dobro, odgovorite nam sad na ovo koliko se uložilo u Postranje, Brgat. Gledajte, ja držim i trudim se uistinu kroz svoje mandate da se ravnomjerno ulaže u izgradnju u svim naseljima. Međutim, a je li se ravnomjerno ulagalo? Pa gledajte, ne mogu vam potvrditi da smo baš ravnomjerno zato što postoje određene okolnosti. Dakle, ako gledate po veličini investicije, uvijek neko naselje tijekom neke kalendarske godine prođe nešto bolje. Dakle, sjetimo se izgradnje tipa u vremena kad se radio Šeratnom, kad se praktično paralelno u isto vrijeme gradio i trgovački centar u Srebrenom, kad je još niko jedan manji hotel i tako dalje. Dakle, u to vrijeme je bilo značajno veće ulaganje u to naselje upravo iz prihoda koji smo dobili zahvaljujući izgradnji tih objekata. Dakle, mislim da je realno da se upravo prihod koji dolazi, dakle, iz konkretno ovaj put iz naselja Srebrenog, da se upravo vrati. Pa smo tako radili niz stvari od rekonstrukcije raskrižja Srebreno, od izgradnje lokalne ceste, od oborinske odvodnje, ostale infrastrukture itd. itd. Dobro, gospodine Bašić, čuli ste gospodina Nardelija. On kaže kako vi niste homogena stranka. Mi smo, za razliku od njih, demokratska stranka i ne robujemo nikakvoj hijerarhiji. Svaki član ima pravo iznijeti svoje mišljenje i naravno mi u tom pravcu i djelujemo. Što se tiče toga da mi ništa nismo ponudili općinskom vijeću, pa evo imamo samo ovu zadnju situaciju sa pokušajem raspisivanja natječaja za prodaju čestice zemlje koju smo upravo mi
uspjeli spriječiti da se ne dogodi. A oni su grubom manipulacijom na vijeću zapravo izmanipulirali vlastite vijećnike koji su podigli ruku za jednu takvu odluku. Evo, mislim da ne trebam dalje objašnjavati naš rad. Što se tiče izbornih rezultata na prošlim izborima, istina, Silvio je dobio, gospodin Nardelli je dobio više glasova od mene, ali on je, trebate znati, tada izišao kao kandidat Hrvatske demokratske zajednice. Evo, ja mu sad poručujem, neka sad on proba izaći kao nezavisni kandidat na ove izbore, pa onda mjeri rezultat, koliko, pa da vidimo koliko bi tada dobio glasova. Još nešto, ljudi inače ne vole rasipati svoje glasove i oni su spremni pokloniti glas u onoj stranci za koju smatraju da može donijeti određenu promjenu. Mi smo se tada prvi put pojavili na političkom spektru Župe Dubrovačke, ali danas sa osnutkom Župke postali smo ozbiljna snaga i prijetnja HDZ-u. Najveća, bez obzira koje će se ostale stranke i liste pojaviti u izbornoj utrci za vijeće i za načelnika, mislim da smo, da su nas ljudi prepoznali kao onu snagu koja je u stanju prvi put od osnutka općine pobijediti Hrvatsku demokratsku zajednicu u Župi. Moram još nešto reći. Načelnik kaže da on nije prepoznao naš rad. Međutim, naš rad prepoznali su u drugim jedinicama lokalne samouprave u našoj županiji. Od Konavala do Pojezerja. Mi smo imali ponuda da iziđemo na županijske izbore od nekoliko stranaka. Nudili su nam visoka mjesta na listama. Jedna stranka nam je nudila i mjesto zamjenika župana. Međutim, mi svoju priču gradimo iz temelja, gradimo je temeljito i ovaj put želim zahvaliti svim tim strankama, ali mi, kao što smo u svojoj programskoj deklaraciji naglasili, nama je župa Župa vam je u fokusu. Dobro da čujemo gospodina Nardelli. Evo, rukavica je bačena. Dakle, kaže gospodin Bašić da vi probate izaći kao nezavisni i vidjeli bi koliko bi glasova osvojili. To mi možete prokomentirati, pa mi onda recite što je s tim putem gore u Župi Dubrovačkoj, što vas je oporba prozivala, da se pogodovalo privatnom investitoru. Jeste li gospodine Nardelli pogodovali privatnom investitoru? Apsolutno ne. Dakle, činjenica da je bila jedna točka dnevnog reda koja nije bila do kraja pripremljena. A obzirom na da je bilo već zakazano na sjednici općinskog vijeća, tu smo točku uvrstili u dnevni red. Međutim, niti smo napravili još ni procjenu zemljišta, nismo obišli teren, dakle ona je bila poprilično nepripremljena. Međutim, takve točke moraju ići na općinsko vijeće. Mi smo tek naknadno utvrdili dakle, da postoji određeni interes, dakle interes jedne obitelji za korištenje te čestice zemlje. Jednostavno smo odbili smo zahtjev investitora, održali smo sastanak sa tom obitelji koja koristi tu navedenu čestu. Dakle, radi se o praktično beznačajnim kvadratima, međutim javni se u javnom dobru. I uvijek vodimo računa apsolutno da ne dovedemo nikoga, baš ni jednu obitelj, i da li je to, bez obzira da li je građevinsko zemljište, da li je poljoprivredno zemljište, da ne dovedemo nikoga u nemogućnost korištenja. Dakle, tamo se kako vodi računa i gospodin Bašić je u ovoj prilikom bio u pravu. Međutim, ne uvažava ono što smo rekli nakon toga, dakle, da jednostavno točka nije do kraja bila pripremljena, da smo kasnije od strane ovlaštenog vještaka koji je angažiran utvrdili opravdanost neprodaje te čestice zemlje i to će se i dogoditi na kraju. Onda nema riječi o pogodovanju investitoru što se pojavljivalo u javnom prostoru, znate? Takvih, posebno nakon legalizacije koja je, znači zadnjih godina imamo uvijek niz zahtjeva od strane investitora, dakle ljudi koji imaju već objekte, tražu, znači prodaju određenu kvadrature zemljišta ako su ušli negdje u javno dobro, i dakle nebrojeno takvih točaka dnevnog reda smo imali na samom vijeću i pokušavamo ljudima izaći u susret i dakle omogućiti da parcelacijom formiraju svoju građevnu česticu i tako dalje. U redu, hvala vam na odgovoru, malo ćemo... Evo, samo prokomentirao. Što se tiče oporbe, moram reći da je i ranijih godina, svim mojim mandatima, a i prije, bilo kudikamo jače oporbe u općinskom vijeću Župe Dubrovačke. Dakle, to je bilo niz strana kako smo imali više
svojih predstavnika u opštinsku... Što hoćete reći da Žup kao oporba nije jaka? Ne, nisam ja rekao, dakle, što mene osobno smeta, dakle, i u jednom trenutku kad smo im ponudili suradnju, kad su oni tražili suradnju i mi smo im ponudili, dakle, upravo početkom ove krize uzrokovane COVID-om, oni su upravo ponudili suradnju, međutim, tu su suradnju izigrali na najgori mogući način. Dakle, ja tu moram definitivno zamjeriti kad nekome pružite ruku, a kad vam on udari po toj istoj ruci. Dakle, ja bih bio puno sretniji da je naša suradnja tijekom ovog mandata bila kudikamo bolja. Ja ne vidim uistinu razloga jer smatram da su nam zajednički interesi. Mi možemo ovih sad par mjeseci pred izbore određene se stvari mogu malo intenzivirati u smislu napada na vladajuće i tako dalje. Međutim, tijekom mandata mislim da su nam interesi itekako zajednički. Dakle, svih skupa interesira napredak Župe Dubrovačke, život u Župi što bolje. U redu, idemo kratko predahnuti, idemo na reklamni blok, onda se vraćamo u studio pa će gospodin Bašić prokomentirati ovaj raskid suradnje. I dalje smo u točki gledišta. Moji gosti, ukoliko ste se tek sad uključili, kandidati za mjesto načelnika općine Župa Dubrovačka, Silvio Nardelli i Antun Bašić. Gospodine Bašić, idemo na vas. Kaže gospodin Nardelli prije par minuta, prije nego što smo prešli na kratak reklamni blok, da ste izigrali suradnju. Evo, prije nego govorim na to pitanje, moram se samo kratko osvrnuti na ovu zadnju načelnikovu konstataciju vezano uz ovu prodaju navedenog puta. Dakle, načelnik je sam potvrdio kako je nedovoljno pripremljena točka stavljena na rad općinskog vijeća. To dovoljno govori o radu općinske uprave i o odnosu općinske uprave u odnosu na vijeće. Također, pitao bi ga da li bi taj natječaj bio poništen da nije bio uživo video prenos sjednice i da zainteresirani sugrađanin nije vidio o čemu je tu riječ, da se prodaje praktički put uz njegovu kuću ili bi taj natječaj prošao po regularnoj proceduri. Evo sad ću odgovoriti ovo što ste me pitali. Dakle, jeste li izigrali suradnju i zašto? Nismo izigrali suradnju, ne bih ja to tako rekao. Mi smo, dakle, od početka pandemije COVID-19 pa do negdje sredine 10. mjeseca prošle godine uredno surađivali, međutim, naši prijedlozi su bili malo drastični po pitanju troškova općinske uprave, po pitanju troškova općinskog vijeća, po pitanju troškova nadzornih odbora i slično. Mi smo se zalagali za to da se proračun smanjuje upravo na tim stavkama, a ne na stavkama realizacije projekata. I naravno, evo, pružili smo im ruku potporu u tom momentu jer bilo je neizvjesno kako će se sam proračun puniti. Obzirom da se je bilo očekivati da će turistička sezona izostati u onom obimu kojeg smo svi priželjkivali i kakav je bio prethodnih godina. I na kraju toga procijenili smo da... Jeste li ih onda izigrali ili niste? Mi smo ih izigrali. Niste, dobro. Zašto ih nismo izigrali? Zato što njima je odgovaralo da mi mirujemo i da smo uspavani, ali mi to nismo jednostavno dalje mogli prihvatiti. U redu, gospodine Nardellija. Ok, gospodine Nardelli, hoćete replicirati na ovu? Apsolutno hoću. Dakle, još jedan put ću ponoviti. Upravo gospodin Bašić je ponudio suradnju početkom ove krize, prošle godine. Ja pretpostavljam da su oni očekivali da im mi to prihvatiti nećemo. Mi smo im to upravo prihvatili. Mi smo na dvije ili na tri sjednice općinskog vijeća uspjeli surađivati. Dakle, napravili bi određenu koordinaciju prije same sjednice općinskog vijeća. I moram posjetiti gospodina Bašića na zadnji put, znači na našu zadnju koordinaciju, kad mi je on osobno i ispred mene, ali ispred više ljudi, u cijelosti prihvatio rebalans proračuna, rekao da apsolutno sve razumije, da je korektno napravljeno,
Međutim, činjenica je da na narednoj sjednici opštinskog vijeća i konkretno i od strane Bašića ta točka nije prihvaćena. Dakle, što želite reći? Želim reći dakle, da je gospodin Bašić u koordinaciji, u samoj pripremi općinskog vijeća na jednom dužem sastanku prihvatio sve ono što smo predložili kroz rebalans proračuna, dakle tijekom prošle godine. Obećao je da će on to prihvatiti, rekao je da sa sigurnošću ne može tvrditi da li će svi ostali njegovi članovi, dakle članovi župke, to prihvatiti. Dogodilo se upravo da su svi glasali kontra, uključujući samo gospodina Bašića. Dakle, i zato ja kažete mogu, da su vas ne mogu vjerovati na riječ, jer mi je to u dva navrata ponovio u samoj pripremi sjednice. Gospodine Bašić, čujemo gospodina To je ono što zamjeram gospodinu Bašiću. Dakle, ponudili ste suradnju, dobili ste je, a nakon i onda vas izigraju na proračun. Pa jasno, ali dobro, mislim, gledajte, nije bitno. Sve su te točke prošle, obzirom da Hrvatska demokratska zajednica ima većinu u vijeću. Ali mislim, ako već nudite nekome suradnju, onda mislim da je to korektno, treba je odraditi. Gospodine Bašić, hoćete kratko prokomentirati ovo? Može. Kad smo mi ponudili suradnju, nismo očekivali da će gospodin Nardelli i HDZ tu suradnju odbiti odmah, da tu budemo na čisto. Očekivali smo da će se prihvatiti, jer jednostavno je bilo takvo vrijeme i tu nije bilo mjesta za nikakvu politiku, nego samo interes župe. Što se tiče prihvaćanja proračuna, proračun donosi načelnik. On je ima legitimno pravo na to, dobio je povjerenje građana na izborima i tu smo mi kao odbor za proračun i financije, ne bi, recimo, mi možemo tu dati svoje neko mišljenje, međutim nemamo pravo mijenjati proračun koji je načelnik donio i na osnovu kojeg je i dobio izbore, je li? Tako da, on se ne slaže s vama. Pa, apsolutno se ne slaže. Dakle, načelnik predlaže proračun, načelnik je predlagatelj. Općinsko je vijeće to koje ga usvaja. Međutim, Antun nije odgovorio na pitanje iz kojeg je razloga u dva navrata u pripremi sjednice vijeća prihvatio, dakle, ne samo rebalans proračuna, nego sve ostale točke dnevnog reda. I to što se sjećam riječi, dakle, po meni je sve korektno napravljeno, ja tu nemam što dodat ni oduzet. Međutim, na samoj sjednici vijeća podigne ruku protiv. Dakle, to je nešto što ne prihvaćam. Apsolutno. Gospodine Bašić. Gledajte, kad načelnik kaže, jasno je da on predlagatelj. To nije sporno. Općinsko vijeće potvrđuje proračun. Mi ne želimo načelniku praviti problem. Kad sam ja rekao, tehnički proračun je dobro napravljen. Tu se nema što dodati oduzeti, tehnički. Problem župskog proračuna je taj što se on iz godine u godinu ponavlja. Što taj proračun nema jasne vizije. Evo, ja sam malo prije rekao, šta mi želimo imati cilj? Dakle, 3% participativni proračun, kako bi se na sva naselja raspodijelio kakav takav iznos iz tog proračuna. Jasno je da uvijek ima naselja koja su veća, gdje ima više ljudi, ali evo, kako on objašnjava da smo mi napravili sada trotoar plat Jelići, 200 metara trotoara, 600.000 kuna, a u najgušće naseljenom naselju u Župi Brašina nema trotoara. Dakle, evo... Dobro, kasnije ćemo svakako o projektima i što nosite. Dakle, dalje, što ne prihvaćamo. Mi želimo imati 2% proračuna, recimo, ulaganje u kulturu. 2% proračuna ulaganje u sport. I to bi bio razvojni proračun. A ovi proračuni copy-paste, ulažit ću malo u jednu cestu, malo u drugu, na 100 mjesta, to se ne može kvalitetno kontrolirati. Kako načelnik kaže, oni rade fazno, rade na puno mjesta sitne projekte i onda se ti projekti niti se mogu kontrolirati, niti se može pratiti realan utrošak novca i naravno tu se, jeli, neki natječaji idu izravnom pogodbom, ne samo... Ovo su sad teške optužbe, gospodine Bašić, da neki natječaj idu teškom pogodbom. Gospodine Nardelli, idemo samo kratko prokomentirati ove navode da vam je proračun copy-paste. Ma, apsolutno ne slažem s tim. Moram posjetiti gospodina Bašića da smo ga, dakle, vladajuća stranka, da ga je počastila upravo njega, da je on član odbora za proračun i financije.
Dakle, činjenica je da je 4 godine, evo skoro još malo pa 4 godine, dakle, uredno radi u tom odboru za proračun i financije, dakle, uvijek su sazivani sastanci prije same sjednice općinskog vijeća. Gospodin Bašić kao član odbora za proračun i financije uvijek podržao taj proračun. Uvijek. Dakle, dodatno je, ovo što sam malo prije rekao, dakle, tijekom te naše suradnje, dakle, na zadnjoj sjednici vijeća koja je bila, on je također meni potvrdio u 2 navrata da se apsolutno slaže sa svim, da bi to opovrgnuo na samoj sjednici općinskog vijeća. Dakle, čovjeka se drži za riječ, ja tu ovdje gospodina Bašića ne mogu držati za riječ. Što se tiče nekih investicija koje gospodin Bašić sad navodi kao neki nogostup. I pogodovanje spomenuo. Ma kao je pogodovanje, mislim, koja je to priča? Dakle, upravo ne pogodujete nikad nikom. Ne, nisam ja rekao pogodovanje, krivo ste vi preveli tu. Nego? Vi to niste razumjeli. Dakle, ne ide se kompletna procedura javne nabave, dobro, nego pozivni. Zavisi o iznosu. Ako vi cjepkate projekt pa imate, radimo po 50 metara nogostupa ili radimo kilometar nogostupa, nije ista cijena i nije isti iznos javne nabave, razumijete? Ne pogodovanje. Ma dakle, počeli smo ovu večerašnju emisiju. Idemo zaključiti temu proračuna, jer ne može nam biti cijelu emisiju tema proračun, gospodine Nardelli. Recite mi samo, ok, zaključit ćemo temu proračuna, gospodine Nardelli, cijela emisija o proračunu, kratko. Počeli smo priču da neravnomjerno raspoređujemo, dakle, upravo je to razlog da želim, dakle, ne ja samo, nego cijela vladajuća garnitura želi da se podjednako razvijaju sva naselja. Dakle, ako ove godine radimo kanalizaciju ili u nekom naselju, želimo u drugom napraviti nešto drugo. Dakle, ima više tih programa koje radimo. Prema tome pokušavam, uistinu se trudim cijelo vrijeme ravnomjerno rasporediti. Znači, onaj novac odakle dolazi i da sva naselja, dakle svi građani Župu osjetu pomak. Pa da li se to radi u uređenju javnih površina? I apsolvirali smo s time. Imamo još puno gorućih tema, a jedna je kanalizacija. Gospodin Bašić, mislim da ste vi kad ste se predstavljali, kad ste predstavljali svoju kandidaturu, da ste kazali da je jedan od ključnih projekata aglomeracija i spajanje na kanalizaciju 70% kućanstva. Je li tako? Tako je. Projekt kanalizacije u Župi Dubrovačkoj, to je majka svih projekata i preduvjet za bilo kakav daljnji razvoj Župe Dubrovačke. Trenutno 70% kućanstava nema priključak na kanalizaciju i ta je činjenica uteg razvoju. Kad načelnik i njegovi suradnici kažu da više od 12 godina rade na rješavanju ovog problema, onda zapravo samo potvrđuju da nisu sposobni i da svojim načinom rada nisu uspjeli riješiti ovo pitanje. Pa recimo, imali su građevinsku dozvolu, odnosno lokacijsku. Gospodine Bašić? Evo, sad ću vam ja objasniti u čemu je glavni problem zašto Župa nema kanalizaciju. Upravo neaktivnost općinske uprave. Ali kako biste vi riješili? Oni su 2018. godine formirali projektni tim koji je trebao raditi na pripremi studijske projektne dokumentacije za apliciranje prema programima i fondovima Europske unije. Koliko se puta sastao taj tim? Što je do sad napravio? Vi ste tek u zadnjim danima prošle godine shvatili temeljnu stvar, to jest da općina ne može biti nositelj projekta, već da to treba biti vodovod. I koja je to razina angažmana i rada? S druge strane imate grad Trilj koji je nedavno dobio 95 milijuna kuna projekt. Dakle, europski fondovi postoje, drugi ih koriste, Župa ih nažalost ne koristi. U redu. Mi nećemo o tome samo povremeno pričati, nego ćemo zasukati rukave i raditi. I taj ćemo problem riješiti u što kraćem roku, jer je to nužnost. A koji je to što kraći rok, gospodine Bašić? Sad ću vam reći. Vi imate program aglomeracije koji se treba pokrenuti. On ide iz operativnog programa konkurentnosti i kohezija za korištenje EU fondova od 2014. do 2020. Ovaj tim što sam spomenuo, općina je formirala 2018. godine i zakasnili smo sa aplikacijom za ove fondove jer oni traju za 2020. godine. Sada se ponovo trebamo javiti, kandidirati za razdoblje 2021. do 2027. Dakle, prije 3 godine smo počeli, ništa, nismo se odmakli s mjesta. Sad se ponovo trebamo javiti na natječaj i treba izraditi projektni zadatak. Nakon projektnog zadatka radi se natječajna dokumentacija, odabir projektanta koji će sve to napraviti, studijska i projektna dokumentacija itd.
Što aglomeracija obuhvaća? Odvodnje oborinskih voda. Dobro, idemo sad dati riječ gospodinu Nardeliju. Gospodine Nardeliju. Oprostite, samo da završim. Za ovo što sam naveo, minimalno je potrebno 4 godine, s tim da općina je dužna riješiti sve imovinsko-pravne odnose. Znači, ako dodamo 3 do 4 godine, 2021. znači 2025. Projekt aglomeracije traje do 2027. godine. Ako se bude radilo ovim tempom kako sada uljuljkana i uspavana općinska vlast radi... Evo, gospodin Nardelji nestrpljivo čeka da vam replicira, gospodine Nardelji. Ja se za gospodinom Bršićem slažem da je, dakle, i nama je apsolutno prioritet i rekao bi projekt broj 1 izgradnja kanalizacijske mreže Župe Dubrovačke. Mi, gospodin Bršić vam to može i potvrditi. Znači, mi imamo pravomoćnu građevinsku dozvolu koju smo nedavno dobili. Zadnjih smo dana upravo radili na izmjeni investitora, dakle, obzirom da je... da ne možemo mi kao općina krenuti u raspisivanje javnog natječaja, već to može raditi isključivo vodovod kao isporučitelj usluge, odnosno tvrtka koja smo i mi suvlasnik. Mi smo sad promijenili, znači, investitora na ime tvrtke Vodovod. Radi se, trenutno se radi na raspisivanju natječaja, radimo, znači, između općine i vodovoda radi se kako bi se taj natječaj čim prije raspisao. Vrijednost projekta je 4 milijuna kuna, radi se u izgradnji kanalizacijske mreže za naselje Čibača i poslovna zona. Znači, točnije prva faza između ulice dr. Ante Starčevića i naselja Kupari. Također, gospodin Bašić vam može potvrditi da smo mi prošle godine rješavali imovinsko-pravne odnose da bi mogli uopće taj projekt realizirati. Dakle, na sjednicama tijekom prošle godine prihvaćali smo ponude, odnosno vještačenja, kako bi kupili zemljište, kako bi taj projekt uopće mogli izgraditi. Taj projekt kreće vrlo skoro, dakle, nakon procedure postupka javne nabave kreće se odmah raditi, znači taj jedna dionica među ulicu Ante Starčevića i Kupara uz samu rijeku Tarantu. Mi smo već napravili glavni projekt za drugu fazu, a za treću fazu radimo idejni i glavni projekt. Znači, praktično stvar ide svojim tijekom. Ja žalim jasno da mi to već nismo odradili. Međutim, a zašto niste odradili? Nismo odradili čisto zbog imovinsko-pravnih odnosa. Pa da, jasno, iz imovinsko-pravnih odnosa, jer smo imali jednu tehničku pogrešku u samoj dokumentaciji i praktično tu nismo mogli napraviti. Mi smo morali tad mijenjati i lokacijsku dozvolu i glavni projekt, molim. Kako se dogodila ta pogreška? Dogodila se jednostavno da nismo mogli, obzirom na uvjet od strane Hrvatskih voda, znači radi se o trasi u samu rijeku Tarantu, tako da smo bili prisiljeni kupiti zemljište na cijelom tom potezu. Znači, kupili smo nešto veću širinu od 3,5 metra kako bi osigurali koridor za izgradnju kanalizacijske mreže do Kupara, a samim tim ćemo izgraditi i cestu, dakle interventnu cestu koja će služiti za održavanje te kanalizacije, ali će župa u tom središnjem dijelu dobiti jednu pješačku komunikaciju. Dakle, je vrlo jednoznačajnu pomeni šetnicu koja će vrijediti za neke interventne stvari. U redu. Idemo se prebaciti s kanalizacije na gospodarenje otpadom. Gospodine Nardelji, stojite li dalje pri stavu, a to ste mi rekli u 12. mjesecu prošle godine, kako je plan gospodarenja otpadom zapravo dokument koji ne rješava ništa? Pa gledajte, mogu vam to ponovno ponoviti. Znači, sam plan gospodarenja otpadom praktično neće riješiti nikakvo pitanje zbrinjavanja otpada na našem području, pa ne na našem, nego na bilo kojem području. Da bi mi mogli donijeti kvalitetan plan gospodarenja otpadom, mi smo morali nešto riješiti prije. Radi se o reciklažnom dvorištu, kako za građevinski otpad, tako za ostali komunalni otpad. Mi smo, to vam gospodin Bašić također može potvrditi, u 12. mjesecu, dakle nakon jednog natječaja, prihvatili ponudu i mi smo sad pri kupnji zemljišta, dakle preko 2500 kvadrata, mislim da jednu izvrsnu lokaciju, jer vjerujte, u Župi Dubrovačkoj je bilo jako teško naći pogodnu lokaciju za izgradnju reciklažnog dvorišta. Dobro, to mi je kazao i gospodin Marić u jednoj od prethodnih emisija, ali moram, evo, možete se okrenuti tu pa pogledati, kad su naši gledatelji čuli da ste vi gost, dobili smo jednu fotografiju, to su kontejneri na Brgatu. Tko je to deponirao, stare kontejnere, jel vi znate? To su kontejneri koji smo dobili jednu donaciju, mislim da se radi o tim kontejnerima. A što rade oni tu na Brgatu? Naše komunalno ih je popravilo. Dobro. Popravilo je upravo to, te kontejnere koje smo dobili donaciju i koji su već raspoređeni po župi. Jel će oni ovako ostati tu?
Ne, oni već oni nisu tu više. A nisu više tu. Također moram napomenuti da smo mi da smo nedavno popunili sve zelene otoke po župi Dubrovačkoj. Znači da očekujem da ćemo vrlo skoro potpisati ugovor i kupiti znači preko 2500 kvadrata zemljišta potrebnog za izgradnju reciklažnog dvorišta. Mislim da je lokacija izvanredna. U redu. A kako mislite riješiti problem ilegalnih deponija? Ima ih u Konavlima, ima ih u župi Dubrovačkoj. Ima li tu rješenje? Nažalost, vjerujte. Ili da li nema rješenja? Gledajte, uvijek ima rješenje. Mislim, borimo se, poprilično je mukotrpno. Dakle, naše komunalno redarstvo konstantno obilazi i pravi prijave tim nesavjesnim građevinarima, rekao bih. Međutim, problem je ono što vam je rekao i prošli put i gospodin Marić. Dakle, problem nastaje prilikom izdavanja same dozvole. Već bi tad trebale biti definirane kroz samu građevinsku dozvolu pitanja deponija. Kako za iskope, tako i za ostali građevinski šut. Međutim, mi se s tim borimo sa, vjerujte, sa tim nesavjesnim građevinarima, borimo se konstantno. Imali smo prije par dana upravo i na jednoj postojećih lokacija, znači na divljoj deponiji u župi Dubrovačkoj, imali smo razgovore sa vlasnicima. Nadam se da smo na jednom dobrom tragu rješenja. U redu, da čujemo gospodina Bašića, kako biste vi riješili problem, gorući problem ilegalnih deponija, evo konkretno na Brgatu? Evo, moram odgovoriti prije ovo načelnik, kad kaže može gospodin Bašić potvrditi. Pa će se vratiti samo korak za izgradnju kanalizacije u Čibači. Dakle, ovaj dio potez između oču. Dakle, na potezu između Ante Stačića do Kupara, gdje se sada namjerava raditi ta prva faza kanalizacije. Jedan veliki dio zemljišta je tu već općina imala u svom vlasništvu, a da toga nije bila ni svjesna. Dakle, riječ je o zemljištu Francuskom putu koji je bio unutar rasadnika kojim raspolaže sveučilište u Dubrovniku. Dakle, općinu je sveučilište u Dubrovniku kad se želilo uknjižiti na to zemljište obavijestilo da određeno zemljište pripada općini. Moram se spomenuti da unutar općine djeluje odjeljak za upravljanje općinskom imovinom, a eto oni ni sami nisu znali da imaju to zemljište u svojem vlasništvu. Također, taj odsjek nije imao uopće popis cijele imovine kojom upravlja, a upravlja kao župskom imovinom. Dobro, idemo vidjeti kako biste vi riješili problem ilegalnih deponija na Brgatu. Što se tiče gospodarenja otpadom, tu je vrlo, situacija vrlo jasna. Okvir za uspostavu cjelovitog sustava gospodarenja otpadom u Hrvatskoj postavljen je donošenjem zakona o održivom gospodarenju otpadom 2013. godine. A na sjednici vlade 5.1.2017. usvojen je plan gospodarenja otpadom za razdoblje od 2017. do 2022. Dakle, njime su stvoreni svi preduvjeti za korištenje sredstava iz operativnog programa fondova Europske unije. Plan gospodarenja otpadom općine je preduvjet za provođenje niza aktivnosti kako bi se kvalitet upravljan otpadom. Nije istina da se treba čekati sa definiranjem reciklažnog dvorišta, jer općina imala privremeno rješenje u vidu ugovora s gradom za korištenje gradskog reciklažnog dvorišta. Dakle, plan se mogao donijeti puno prije, morao i mogao. A napomenut ću načelniku, 5.3.2018. općinsko vijeće je donijelo odluku o načinu pružanja javne usluge prikupljanja mješovitog komunalnog i biorazgradivog otpada i ista u cijelosti nije provedena. A imamo primjer u Konavlima gdje se postupno korak po korak radi na uvođenju sistema prikupljanja otpada na kućnom pragu. Ja vam moram da moram prekinuti ovaj... Vi imate sad situaciju da je u župi se prikuplja svega 10%. Na Lastovu se prikuplja 40% otpada. Grad Dubrovnik prikuplja 15% otpada, a Konavle 23%. Župa nije zaslužila da bude ničija deponija, a kad vidite... Ali kako biste vi, gospodine Bašić, to riješili, gospodine Bašić? Ja vam znam, malo vremena. Evo kako bi riješili. Mi smo kao župska stranka zadužili jednu našu članicu i ona je prošla edukaciju za izradu projekata koji se mogu kandidirati na europske fondove i ona radi upravo na realizaciji projekta izgradnje reciklažnog dvorišta i sanacije deponija, edukacije najmlađih.
Za razliku od nas, općina nažalost nije našla za shodno da par svojih djelatnika iz općine uputi na edukaciju. U redu da čujemo gospodina Nardelija, gospodine Nardelija, gospodine Bašić, vi ćete morati malo pričekati. Gospodine Bašić, ja ne mogu odgovarati. Na edukacije djelatnika, mi u proračunu trošimo 600.000 kuna. A za ovo niste napravili ništa. Evo, u redu da čujemo gospodina Nardelija, gospodine Bašić, pričekajte trenutak. Gospodin Bašić, toliko priča, ne mogu s ovo stići demantirati. Znači, počeli smo po pitanju zemljišta za izgradnju kanalizacije. Dobro. Gospodine Bašić, niste u pravu. Mi smo zemljište rješavali, ako se vi ne sjećate, onda provjerite, dakle, sporazumom sa takozvanim južnim kulturama. I to nije, bilo, je, naše, to nije bilo naše zemljište. Zamijenili ste zemljište, tako je, zamijenilo se zemljište, ali to se moglo napraviti 2009. Gospodine Bašić, ja vas niste prekidao. Dozvolite. Dakle, to zemljište nije bilo naše, kako vi navodite, neki stari francuski put, ne znam kako se zove. To smo mi zemljište dobili u sporazumu sa južnim kulturama. Ostalo zemljište potrebno za izgradnju kanalizacije smo kupili od privatnih vlasnika. Tega ste svjedok. Što se tiče plana gospodarenja, dozvolite, molim vas. Što se tiče plana gospodarenja otpadom. Dakle, vi ste cijelo vrijeme, praktično dvije godine, vi pričate o planu gospodarenja otpadom, prozivate i mene i općinu, zašto to nismo donijeli. Ja vam još jednom tvrdim. Dakle, da nismo imali razloga donositi plan gospodarenja otpadom ranije, kad smo definirali reciklažna dvorišta, kako za građevinski otpad, tako za ostali otpad, kad smo praktično sagledali cijelu problematiku, sukladno sa, u razgovorima jasno, sa tvrtkom Čistoća, koja je isporučitelj usluge, tad mislim da može donijeti jedan kvalitetan plan gospodarenja otpadom. Mi ga upravo je danas ili jučer završio je javni uvid na taj plan gospodarenja, dakle, koji je trajao 30 dana. Vjerujte, ni gospodin Bašić, ni Niko iz Župke, koji već dvije godine pričaju o planu gospodarenja otpadom, nisu našli za shodno ni jedan komentar, ni jednu primjedbu, ni jednu sugestiju dati na taj plan. Taj plan je sad je taj javni uvid na taj plan je sad završen. On sad u daljnoj proceduri se šalje nadležnom županijskom uredu. Nakon dobivanja te njihove prethodne suglasnosti, mi ćemo ga usvojiti, vjerujem, možda na sljedećoj sjednici općinskog vijeća. Dakle, mi ćemo donijeti taj plan gospodarenja otpadno. Mi smo riješili pitanje zemljišta za reciklažno dvorište u Čibači. Mi smo riješili unutar tvrtke PGM Raguza, dakle, nešto za kamenoloma Dubac, smo riješili pitanje reciklažnog dvorišta za građevinski otpad i mislim da je to pravi put. Sa isporučiteljem usluge, dakle, tvrtkom Čistoća će se definirati ostali komunalni, dakle, miješani otpad, na koji će to način biti model skupljanje na kućnom pragu ili neki drugi, to ćemo jasno usuglasiti sa tvrtkom Čistoća. Dobro, ja ću malo... Samo zamjeram gospodinu Bašiću, dakle, dvije godine pričaju o gospodarenju otpadom, a nisu našli za shodno, kao ni mnoge druge stvari, kao što je donošenje urbanističkih planova i, dakle, po meni jako važne stvari za Župu Dubrovačku, nikad nisu našli za shodno dati svoj doprinos u tom smislu. U redu, malo ćemo još predahnuti da se vi, gospodin Bašić, smirite, vidim frcaju iskre, idemo na kratak reklamni predah. Evo nas natrag u studiju, zaiskrilo je na temi gospodarenja otpadom. Inače, to gospodarenje otpadom je doista vruća tema na razini cijele županije, ne samo općine Župa Dubrovačka. Gospodine Bašić, evo, gospodin Nardelij tvrdi da niste dali nikakav doprinos kroz javnu raspravu vezano za ovu temu gospodarenja otpadom. Pa evo, upravo... Samo mi kratko odgovorite, znači, pa ćemo preći na Kupare. Hoću. Evo, mi 4 godine inzistiramo na donošenje ovog plana. I upravo donošenje ovog plana je naša pobjeda. Plan nije donio Silvio Nardelij, niti ga je donio Antun Bašić, niti ga je donijelo općinsko vijeće. Plan je izrađen od strane stručne kompanije koja to radi, Vedeco Team. Ljudi koji su izradili puno ovakvih planova u Hrvatskoj i mi ne sumnjamo u struku. Nikad nam nije na kraj pameti da sumnjamo u struku. Dakle, upravo donošenje ovog plana je pobjeda Župke. A Župa Dubrovačka donosi zadnja ovaj plan u Županiji. A dobro, jeste li dali doprinos kroz javnu raspravu, gospodine Bašić? Gospodin Nardelij tvrdi da niste, da se niste uopće javili. Ali zašto? Pa mi smo dobili na uvid nacrt prijedloga plana gospodarenja otpadom. Ja samo jednu podobim, dakle, javni uvid na plan gospodarenja otpadom. Javni uvid je trajao 30 dana.
On je, mislim, danas ili jučer završio. Dakle, ni gospodin Antun Bašić, ni niko drugi iz župke nije našao za shodno. Dakle, bar neki komentar, primjedbu dat da bi do svoj obol tom planu. Gospodin Bašić kaže da su ga radile stručne službe. Apsolutno da. Međutim, gospodine Bašiću, stručne službe su radile i urbanističke planove uređenja. Dakle, ne radi ga ni Silvio Nardelli, ni općinsko vijeće, nego radili su ga stručni ljudi. Za koje ste vi našli za shodno isto tako ne podržati. Dakle, nešto što je od vitalnog interesa za župu Dubrovačku. Ako pričamo recimo konkretno o urbanističkom planu Kupar 1, koji nam je itekako važan zbog buduće investicije u Kuparima, vi niste našli za shodno doći ni na javnu raspravu, ni na javno izlaganje, ali ste našli za shodno ne podržati ga na općinskom vijeću. Ja se pitam zašto. Gospodine Bašić, prostorni plan je nešto drugo i znamo svi, a načelnik jako dobro zna i kakva on iskustva ima upravo sa donošenjem takvih prostornih planova. Gospodin Nadel govori o urbanističkom planu, ne prostornom, gospodine Bašić. Tako je, urbanističkom, da. Dobro, idemo dalje. Krivo sam naveo. Urbanističkom planu. On jako dobro zna kako je to sve prolazilo i mi smo tu ko se jednom opekne, puše i na hladno. To je upravo taj razlog. A što se tiče javnog uvida u ovo, smatramo, dobili smo nacrt prijedloga plana, imam ga doma, evo ja ga sad imam ispred sebe i evo, mi nismo imali potrebe doći još jednom u općinu i sad konzultirati se dole sa pročelnikom, ponovo prolaziti kroz cijeli taj dokument kad evo, imam ga ispred sebe. Uistinu ne razumijem, dakle, kad se ovakvi planovi, dakle, ovakve važnosti za župu Dubrovačku donose, ja ne razumijem da oporba nije našla za shodno dati svoj doprinos. Mada stalno inzistiraju na donošenju tih određenih planova. Naš doprinos upravo bio u tomu da vas potaknemo da ovaj plan napravite. To je zadaća oporbe. U redu, idemo završiti sa ovim planovima. Gospodine Nardelli, recite mi evo što je s projektom Kupari 17. veljače kad je bio taj sastanak, je rečeno kako će radovi krenuti kroz 15-ak dana, to bi otprilike moglo biti sad, početkom ožujka. Pa dobro, i kafi radovi, nije, baš rečeno 15-ak dana, dakle ono što mi, zbog čega smo mi kako prošle godine, tako i nedavno na sastanku održanom u župi Dubrovačkoj, upravo na našu inicijativu. Znači, trebate znati da je općina župa Dubrovačka napravila sve što je u njenoj moći i sve što je temeljem sporazuma sa vladom Republike Hrvatske da bi se projekt Kupari realizirao. Znači, mi smo prošle godine donijeli u veljači mjesecu, donijeli smo urbanički plan uređenja Kupar 1, što je bilo naša. To sve znamo, ali recite mi kad će se krenuti konačno u realizaciju ja očekujem, Kupara, dakle, spominje ja. Se Four Seasons, je li to provjereno? Ja vam to ne smijem potvrditi. Zašto? Dakle, ne smijem potvrditi, to je ipak poslovna tajna investitora, ali evo, to smo čuli kroz medije, ja to ne želim sad potvrditi ovdje. Ja očekujem da će investitor, dakle, vrlo skoro krenuti sa prvog geomehanikom na području Kupara u pripremi, znači, daljnje razrade projektne dokumentacije. Idemo konkretno, kad bi mogla krenuti realizacija, to nas zanima jer... Ja očekujem da će krenuti do početka turističke sezone, da će krenuti u demontaža, u ovoj godini demontaža, a nakon čega slijedi i rušenje. Dakle, predviđeno je rušenje svih objekata unutar Kupara, osim hotela Grand koji je pod konzervatorskom zaštitom, on treba biti kao takav rekonstruiran i ja očekujem. Dakle, mi smo godinu dana već izgubili, odnosno već je istekao rok od godinu dana investitoru. Znači, investitor ima 2 godine za izradu cjelokupne projektne dokumentacije. Mi smo na našem zadnjem sastanku dobili, dakle, gdje je bio i projektant na samom sastanku. Dakle, dobili smo uvid da investitor ima ugovor za izradu cjelokupne projektne dokumentacije za Kupare, da se rok od 2 godine, kako je to ugovorom i predviđeno, može stići, nakon čega investitor ima rok za izgradnju od ukupno 4 godine. Dobro. Dakle, sve je u okviru planiranih rokova. Dobro, dakle, vidjet ćemo, ja samo držim da je moje legitimno pravo da imamo informaciju od strane investitora kad planira sljedeće aktivnosti. U redu, imamo još minuticu vremena, zanima me samo pitati što je gospodina Bašića i vas. Hoćete li pobijediti gospodina Bašića? Jasno da hoće. Uvjereni ste? Pa jesam, zašto ne? Gospodine Bašić, hoćete li pomrsiti račune gospodinu Nardelliju pa da se dogodi da ne osvoji evo 5. mandat po koji ide?
Uvjeren sam da će mu biti puno teže nego na iti jednim izborima do sad i uvjeren sam da ćemo sigurno mi pobijediti. Što se tiče sad Kupara, kratko. Evo, može napomenuti u načelniku da je istaknuo neki dan u lokalnim medijima da je potpisana, dakle, varijabilni dio koncesije od svega 1,5%, a za Hotel Grand 2,5% varijabilnog dijela koncesije. Moram ga obavijestiti da sadašnji koncesionari plaža na dubrovačkom području plaćaju koncesiju varijabilnog dijela u iznosu od 3% prihoda, s tim da imaju koncesije na najduže 10 godina. Ovaj investitor je dobio koncesiju na 99 godina i iznos samo 1,5%. Ne znam da li je oštećen time proračun i ko je tako nešto potpisao. Gospodin Bašić je potpuno u krivu kao niz puta do sada. Dakle, koliko se sad mogu sjetiti, koncesija na pomorskom dobru koju je država dala, dakle ne općina Župa Dubrovačka, nego država investitor u sklopu javnog... Onda ovo nije istina što je gospodin Bašić. Ne, apsolutno je ovo istina. Oprostite, ovo je apsolutno istina. Svi ostali koncesionari, možete provjeriti, plaćaju varijabilni dio 3%. Ne, ja to ne znam, ja to nisam rekao. Ja sam samo rekao, dakle... Ja ne kažem da je to propust gospodina Nardelija. Nije, ali je propust svih ministara i onih koji su upravljali cijelo vrijeme Kuparima. Gospodine Nardelji, hvala vam, bilo je ovo jako, jako zanimljiva emisija i žustra rasprava, međutim iz režije viču kraj. Hvala još jednom obojici na izdvojenom vremenu i gostovanju Točki gledišta. Cijenjeni gledatelji, hvala što ste i večeras bili uz emisiju Točka gledišta. Do sljedećeg utorka, lijepi vam pozdrav.